Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Priznajmo svoje grijehe, zazovimo Božje milosrđe i obnovimo tako Božju sliku u sebi. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazdadjevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Slava Bogu na visini. I na zemlji mir, ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslavljamo te, klanjamo ti se, slavimo te. Zahvaljujemo ti, radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine, Sine jedinorođeni, Isuse Kriste, Gospodine Bože, jaganče Božji, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš sve Ocu, smiluj nam se. Jedini si, jedini sve, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Kriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Otca. Pomolimo se. Molimo te, Gospodine, budi nam milostiv i darežljiv. Produbi nam nadu, vjeru i ljubav, da ustrajemo u budnosti i vršenju Tvoga zakona. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Postanka. U one dane Gospodin se ukaza Abrahamu kod hrasta u Mamri, dok je on sjedio na ulazu u šator za dnevne žege.
Podiže oči kad gle, 3 čovjeka stoje pred njim. Čim ih spazi, potrča im s ulaza šatora u susret. Pade ničice na zemlju, pa reče: Gospodine moj, ako sam stekao milost u tvojim očima, nemoj mimoići svoga sluge. Nek se donese malo vode. Operite noge i pod stablom odpočinite. Donijeću krišku kruha da se okrepite prije nego pođete dalje. Tak svome ste sluzi navratili. Oni odgovore: Dobro, učini kako si rekao. Abraham se požuri u šator k Sari, pa joj reče: Brzo, 3 mjerice najboljeg brašna, zamijesi i prevrtu ispeci. Zatim Abraham otrča govedima, uhvati junca, mlada i ugojena, i dade ga momku da brže zgotovi. Poslije uzme masla, mlijeka, izgotovljenog junca, pa stavi pred njih, a sam stajaše pred njima pod stablom dok su blagovali. Zapitaju ga: Gdje ti je žena Sara? On odgovori: Eno je pod šatorom. Natoče mu: Dogodine u ovo doba vratit ću se k tebi i tvoja će žena Sara imati sina. Riječ Gospodnja. Onaj samo tko živi čestito, koji čini pravicu i istinu iz srca zbori i ne kleveće jezikom. Koji bližnjem zla ne nanosi i ne sramoti susjeda svoga, koji zlikovca prezire, a poštuje one što se Gospodina boje. Koji se zaklinje prijatelju, a ne krši prisege, i ne daje novca na lihvu, i ne prima mita protiv nedužna. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, radujem se sada dok trpim za vas i u svom tijelu dopunjam što nedostaje mukama Kristovim za tijelo njegovo, za crkvu. Njoj ja postadoh poslužiteljem po rasporedbi Božjoj, koja mi je dana za vas, da potpuno prenesem riječ Božju, o tajstvo pred vjekovima i pred naraštajima skriveno, a sada očitovano svetim njegovim. Njima Bog htjede obznaniti kako li je slavom bogato to tajstvo među poganima, to jest Krist u vama nada slave. Njega mi navješćujemo, opominjući svakoga čovjeka, poučavajući svakoga čovjeka u svojoj mudrosti, da bismo svakoga čovjeka doveli do savršenstva u Kristu. Riječ Gospodnja. Blago onima koji riječ Božju zadrže u dobru i plemenitu srcu i donose rod u ustrajnosti. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki.
U ono vrijeme Isus uđe u jedno selo. Žena neka imenom Marta primi ga u kuću. Imala je sestru koja se zvala Marija. Ona sjede do nogu Gospodinovih i slušaše riječ njegovu. A Marta bijaše sva zauzeta posluživanjem, pa pristupi reći: Gospodine, zar ne mariš što me sestra samu ostavila posluživati? Reci joj dakle da mi pomogne. Odgovorio je Gospodin: Marta, Marta, brineš se i uznemiruješ za mnogo, a jedno je potrebno. Marija je uistinu izabrala bolji dio koji joj se neće oduzeti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Izbrisali se naši grijesi. Postoje te neke formulacije koje se na prvu čine vrlo nerazumljivim. Posebno kada su tako u Bibliji se nalaze i kada nam se čini da su malo zahtjevnije za shvaćanje, ali ipak u takvim formulacijama najčešće leži srž našega života. I onda prošle godine kad sam imao mladu misu, a običaj je da svaki mladomisnik ima jedno geslo koje bude istaknuto na sličicama, na mladu misu na koju usput budi rečeno nikad neću moći dovoljno zahvaliti vama župljanima i župniku na pomoći, sličicu i bude na baneru to geslo i onda je geslo bilo iz današnjeg drugog čitanja. Krist u vama, nada slave. Naravno, moja braća ko braća su zafrkavala i rekli da sam nasumice izabrao 5 riječi iz rječnika i pospojio ih u jedno. Baš zato što je vrlo rijetko uđemo u razmišljanje kako je to Krist u nama. A zapravo činjenica da je Krist u nama, da je u nama, svakom od nas Krist, je razlog i svake ideje ljubavi, svake ideje služenja, svake ideje bratstva konačno u crkvi. Krenimo naravno od knjige Postanka, od Adama i Eve. Ondje govori se kako je Bog stvorio čovjeka na svoju sliku. Na sliku Božju stvori Bog čovjeka. Ako odemo u Ivanovo evanđelje i vidimo kada on kaže Bog je duh i misli se na Boga Oca koji nema jedan svoj lik, onda se pretpostavlja da unutar trojstva postoji osoba koja ima svoj lik, a to je Isus Krist. Isus Krist koji je imao izgled na temelju kojeg smo mi stvoreni. Znači, ne da bi Isus kasnije preuzeo ljudsko tijelo po temelju izgleda našeg tijela, nego smo mi sami stvoreni na sliku onoga koji je u trojstvu, na sliku Krista. I samim time onda iz te činjenice franjevačka teologija onda vjekovima razvijala ovu misao, koja nikad nije potpuno prihvaćena. Čak i da nije čovjek sagriješio, Krist bi došao. Jer morao je doći onaj čovjek na čiju smo sliku mi stvoreni, onaj koji je savršenstvo našeg lika, izgleda, ponašanja. I to je onda Isus Krist. Mi u sebi svi nosimo dio od Kristove punine, što će kasnije evanđelje po Ivanu razraditi, od njegove punine svi mi primismo milost na milost. I dalje onda Sveti Pavao je razrađivao baš tu misao. Poznati su oni prekrasni citati koji se znaju se često tako koristiti kad kaže Sveti Pavao: živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. Sveti Pavao koji je u svojoj duhovnosti toliko došao do svoje nutrine da je stupio u kontakt sa Kristovom slikom u sebi. I onda Isus u svojim govorima često govori: što učiniste jednom od moje najmanje braće, meni ste učinili. Stalno poistovješćuje nas ljude sa sobom. I sad to bi doslovno značilo ovo. Cijela ova ideja služenja o kojoj čitam u evanđelju, cijela ona vrlo zanimljiva ideja iz prvog čitanja u koje sad nećemo ulaziti, dolazi do toga da u odnosima između ljudi svaka ljubav je moguća, zato što si ti, draga brata i sestro, i ja stvoreni na sliku Kristovu. Unutar nas postoji kapacitet, postoji sjedište na temelju kojeg mi možemo ostvariti odnos u ljubavi. I sad ima jedan meni jako dragi autor, inače srpski psiholog i filozof, kad sam ga jednom citirao kod sebe u župi su me naravno napali Srbi. Jako drag autor koji kaže ovako: ako ne znaš što bi volio u drugome, ili još više, ako ne znaš što bi volio u sebi, voli Kristovu sliku u drugome i u sebi. Jer to je razlog zašto onda voljeti i sebe i drugoga. I zašto se nadati
da i ja i taj drugi možemo doći u Kraljevstvo nebesko i biti u punini presvetoga trojstva. Jer voljeti, poštivati Kristovu sliku u ovom drugom i u meni je temelj svake ljubavi. Jer realno, zašto bi se mi voljeli? Sve drugo je pitanje, možda imamo rodbinu, imamo braću, sestre, teško govori zašto i braću, sestre voli, možda dalju rodbinu, djecu, oni koji imaju muževe, žene. Ok, voljeti one koji su nam najbliži. Ali zašto bi voljeli nekog stranca? Zašto bi voljeli možda nekoga tko je apsolutno zlo na svijetu napravio? Možemo ići do one neviđene smjelosti Isusove konstatacije, ljubi svoje neprijatelje. Zašto bi voljeli neprijatelje? I onda je tu odgovor jednostavan, kreće iz ovoga, da u svakom tom čovjeku postoji Kristova slika. Svaki taj čovjek spašen je, otkupljen Kristovom krvlju i u svakom čovjeku ima onaj minimum dobrote. Mora imati, jer je svaki čovjek stvoren na Kristovu sliku. I onda iz toga izvlači Vladeta Jerotić pokojni, i ako ne znaš što bi volio u drugome ili u sebi, ako ti apsolutno je baš sve odbojno na drugome ili na sebi, voli onaj minimum dobrote koji je stvoren na Kristovu sliku. Duboko sam siguran kada bismo mogli imati na umu takvu postavku, da bi nam i naši međuljudski odnosi bili lakši i jednostavniji i da bismo mogli, i kad nas neko drugi teško povrijedi, doći do onog famozne kršćanske ludosti koja se zove oproštenje. Kada bismo znali da ovaj drugi koga vidimo nije apsolutno zlo, nije crni vrag. Kogod da bio, taj drugi nije crni vrag. Šta god da nam napravio, jer i taj drugi čovjek možda je tu sliku Kristovu zadušio, možda ju je uništio, ali ima u sebi sliku Kristovu. I zato onda u evanđelju Isus govori Isus govori Marti, Marta, prvo i u svom posluživanju znaj prepoznati moje djelo u svemu što radiš. Prvo načuli uši da prepoznaš mene, načuli uši da čuješ moju riječ. Pogledaj mene, ja sam taj koji sam u svakom tvom dobrom djelu. I onda kada bi znala da dok služiš drugima, da zapravo i meni poslužuješ, ne bi imala potrebu za tužakanjem i ne bi imala potrebu za učitelju, reci mojoj sestri koja ništa ne radi da meni pomogne. Ne bi imala potrebu za tim, jer bi znala, potpuno bi znala da ono što činiš, činiš iz ljubavi. I samo bi tu za kraj jednu konstataciju rekao. Jednom tako radeći sa osobama s posebnim potrebama u Zagrebu, jedna mi je žena rekla, koja ima dijete s posebnim potrebama, kaže, najviše ne volim kada mom sinu dolaze katolici pomagati. Ja onako sam pitao zašto, kaže, pa dođu i onda, pa evo, ja ovo sve podnosim zbog Krista. I kaže, vidim na njima da im je pokora što pomažu mom djetetu. Nemojmo otići ni u tu krajnost. Nemojmo voljeti drugoga i pokazivati da drugoga volimo samo zbog Krista, jer time ćemo vrijeđati drugoga. Time ako dođemo pomoć nekome u kolicima i pokažemo jasno, ovo je meni pokora, ali ja ovo radim samo da zaradim Kraljevstvo nebesko, bolje nemoj. Bolje nemoj, jer ćeš na taj način još dodatno degradirati osobu koja treba pomoć. Nego da, ti imaš u sebi Krista. Ti imaš u sebi sliku Kristovu. I zato si poseban. I zato si zaslužio moju pomoć. Ne kako bi tamo negdje na kraju vremena u nekom eskatološkom dolasku Isus meni zapljesko i rekao, bravo, sad možeš doći u raj jer si nekome pomogao, nego da možda, ako nam je i to cilj, da znam iskazati ljubav drugom čovjeku. Ne kao pokoru za svoje grijehe, nego kao svoj autentičan kršćanski poziv. A znam iskazati ljubav tom drugom čovjeku, jer znam da je u tom drugom čovjeku Krist. Krist koji je onda nada ispunjenja moga života, nada slave. Vjerujem u Boga, Otca svemoćnoga, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji
Za sve koji su prihvatili tvoj poziv služeći u crkvi, da svoju plaću i svoj spas nalaze samo u tebi, molimo te. Za sve ljude svijeta, da svojim svetim duhom obnavljaš lice zemlje, otvarajući im oči i srce za ono što je jedino potrebno, molimo te. Za sve kojima se navješćuje tvoja riječ, da ju spremno prihvaćaju, usklađujući s njom svoje misli, riječi i djela, molimo te. Za bračne drugove kojima si povjerio suradništvo u svome stvoriteljskom dijelu, da ih hrabriš u svim teškoćama na koje nailaze u životu, molimo te. Za nas ovdje okupljene, da te prepoznajemo u ljudima s kojima živimo i koje susrećemo, te u njima ti služimo, molimo te. Za umiruće i pokojne, da u tebi nađu pravu radost i obećani mir, molimo te. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Bože, ti si u jedinoj žrtvi svoga Sina ispunio razne žrtve starog saveza. Primi ovaj naš dar, blagoslovi ga kao i prinos Abelov, što svaki od nas prikazuje tebi na čast, nek bude na spasenje svima. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srce. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože. Zloća grijeha ljude udaljila od tebe, a ti si krvlju Sina i snagom svoga duha opet sabrao u jednu obitelj. Ti si jedan sa svojim Sinom i Duhom Svetim, tako i crkva jedan narod na sliku presvetoga trojstva, tijelo Kristovo i hram Duha Svetoga na hvalu slave tvoje. I stoga s anđeoskim zborom združeni mi te hvalimo i radosno slavimo. Oh
Uistinu svet si, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje Tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje Ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjera. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak i šetnje. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno Ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za Tebe, da zadobijemo baštinu s Tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima Tvojim i slavnim mučenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod Tebe uvijek pomagati. Molimo Te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Vladom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja Tvojom milošću ovdje pred Tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, Ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u Tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Zaziv sveti se ime Tvoje govori zapravo o stalnom naglašavanju Očeve svetosti. Stalno naglašavanje Božje svetosti na ovome svijetu. Zazivajući sveti se Oče ime Tvoje, zapravo ga molimo da nam pomogne da se kroz nas bude očito koliko je njegovo ime sveto. Vrlo zahtjevna molitva i zapravo vrlo hrabra molitva, ali kao kršćani izmolimo je zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavlja, mir vam svoj dajem.
Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš otrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Budi, Gospodine, uz svoj narod, nahranio si nas nebeskim otajstvima, daj da iz stare grešnosti prijeđemo u novi život, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Župne oglase možete vidjeti u župnom listiću koji postavljam. Zaključimo. Početak svakog duhovnog života, svakog odnosa i sa sobom i sa drugim jest vjerovanje i znanje da sam i ja i drugi stvoreni na sliku Kristovu, to jest da je Krist i u meni i u drugom. Ne postoji čovjek, koliko god zatomio tu svoju sliku, koliko god bio pokvaren, koliko god zlo napravio, da nema u njemu ona klica dobrote koja postoji na sliku Kristovu, to jest Krist u njemu. Čak i ja, kada sam strašno grešan, ja ne govorim za sebe, nego općenito, kada gledamo u sebe, kada smo strašno grešni, kada smo možda najveće zlo učinili, ne postoji ono što se ne može obnoviti. I zato imamo priliku sakramenta Svete ispovjedi. Jer znajući to, možemo ući u duhovni život, a i možemo doći do tih svijetu ludih, iracionalnih i vrlo smjelih ideja koje imamo u kršćanstvu, kao što su ljubav prema drugima i oproštenje. Pokušajmo u svojoj svijesti znati da je Kristus svakome od nas. Gospodin s vama. Gospodine, nek ovaj tvoj narod upozna što vjerom ispovjeda, nek uzljubi nebeski dar što ga je u bogoslužju proslavio, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. I blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas. Amen. U Krista ste se krstili, idite u miru. Bogu hvala.